Po struci nauci ljekar, specijalista internista, subspecijalizacija gastroenterolog. Doktor Mitrović, a ljubav mu je njegova rijeka Sava, selo Brodac i lugovi pred rijeke Save. Sve mu može odoljeti, ali rijeci i zavičaju ne. Ja sam ovdje rođen prije 60 godina i danas mi je rođendan i to je razlog što smo se ovdje skupili. Znači, moja rodna kuća je 2-3 km od ovog mjesta. Čitav svoj život proveo sam ovdje, čak i onda kad sam bio na školovanju od Bačke Palanke, Novog Sada, Beograda. Vikendi su bili za selo i za moju rijeku Savu. Znači, odlazio sam, da sam se uvijek i vraćao. Prije 10 godina napravio sam ovdje jednu vikendicu. Tu smo, evo, parkirali i čamce i imamo sve ono što nam je potrebno kad dođemo od toga da sjednemo, da se opustimo, družimo, ponekad popijemo, zapjevamo, pojedemo nešto i naravno u ljetno vrijeme da se malo i okupamo. Kaže se da rijeka Sava ima poseban miris koji se osjeti na 10 km prije nego što je se dođe. Pa nekako pamtim ona ranija vremena, možda je tad miris bio i privlačniji i drugačiji u odnosu na ovo sad, ali Sava je tiha, mirna i nekako najljepša u ovoj večernjim satima. Ova naša ravnica, ovaj naš dio Senvirije, zove se Lug, Lugovi. To je jedno ogromno prostranstvo, to je jedan megapolis životinja, ptica, to je skladan spoj neba, zemlje i vode. Čini mi se da ne postoji nijedan ćošak u ovom našem kraju koji nisam prošao još kao dječak bosonog, posle bile su nekakve patike ili već šta. Znači, uživanje je bilo ovdje hodati što njivom, šumom, stazama. Naravno, dosta vremena proveli smo i na rijeci Savi čuvajući goveda i mislim da su to najljepši dani koje čovjek pamti. I druge ljubavi doktora Mitrovića su fudbal, ali i poljoprivreda. To je nešto što mu je ostalo još iz djetinjstva. Zavičaj sigurno jeste u duši. Ja sam svim ovim prostorima dao dosta toliko, ali i oni su meni na izvjestan način vratili. Moj otac je bio izuzetno napredan čovjek i ono što je on forsirao i čemu nas učio, da budemo čestiti ljudi, da učimo školu. I dobro se sjećam još od osnovne škole kad je govorio da treba da idemo u inostranstvo od Njemačke i Češke, da tamo studiramo, ali nešto me je vuklo ovdje, da li to možda lopta u početku ili nešto drugo, ali nisam otišao. Opredijelio sam se da završim školu, da studiram i naravno nije bilo dilema gdje ću početi da radim. Bijeljna je bila tu, otvorena, ja sam došao i nijednog momenta se ne kajem što sam ostao tu. Doktor Mitrović je sve vrijeme sa svojim sembericima na rijeci Savi, u Lugovima, u bolnici gdje obavlja svoj ljekarski posao. Pa nije ni čudo onda što su se semberici njegovi iz Broca i okolnih sela okupili i da mu obilježe 60. rođendan. Ovo je jedan ipak jubilej, lijepo je pogledati unazad i ako se osvrnem, onda sam svjestan toga da dosta toga je stalo u tih 60 godina. Čini mi se ponekad da je to tako brzo prošlo, ali treba gledati i naprijed, ostalo je još dosta toliko toga da se uradi i ako me šta ne spriječi, sigurno da ću i to uraditi. Po tome što voli svoj zavičaj rijeku Savu, doktor Mitrović je pravi semberac, jer nema ni jednog semberca koji može da odoli izazovu i zovu rijeke Save pa rijeke Drine, tih lugova, tih prostranstava, kliktaja, sokola i ostalih ptica. Sava je Sava, lugovi su lugovi, a duša je duša.